Ok, um, da, ne, ne, ne znam da li do dolog ispasti epizoda, ali um, razmišljaš o Amerikancima skoro, tako ti stvari s vremena vreme, sjetiš se nekog momenta i onda nekada ti ovaj, se jave neke veze kojima nisi razmišljao jer ono, često su priče idu kroz i sezonu u sezonu, ali ne, stvar koja mi je prva napala pa stvari je lik Arkadija Ivanovića um, koji, o kojem mislim da nismo pričali ili nismo pričali mnogo kada smo pričali o seriji, ali je u stvari jako zanimljiv lik. je glumac jako zanimljiv um, i ima vrlo onako karakterističnu fizionomiju lice i baš izgleda kao neki, kao neki rus. Mislim, ja rus, ispričan ruskom. Ali mislim da je on jedan od redkih ljudi, barem na ruskoj strani, koji je prikazan kao mislim možda je beskompromisno velik reč, jer mora da pravi kompromise, ali definitivno neko ko s obzirom na poziciju koju ko je imao i dužinu vremena koju je imao taj mandat, ne deluje kao neko ko je bio ogrezu u, u korupciji tog sistema. I na kraju dana u, cijelo nje, u cijelom njegovom luku, mislim njegovog lika, deluje kao da je on ono normalan, pošten čovjek koji je pokušao da učini najbolje što može u situaciji koja je loša samo po sebi i onda te ne iznenađuje na kraju da je on jedan od ljudi koji u stvari se trudi da stabilizuju čitavu situaciju vezanu za pregovore i znači oko nuklearno proliferacije i tako dalje da je on deo tog ruskog establishmenta, ne sad praviš spojlova, koji je zainteresovan za nastavak pregovora i razgovora, ne za ono izolaciju i... No. A kad, kad uh, imaš lika koji je na protivničkoj podnavodnicima strani, uh, obično je izbor uh, ako je neko kompetentan da bude i zao to je on kombinacija kompetencije i zlobe tako da je on redak primer ono, suprotne strane, Nekog, a ako je neko kao dobar i želi da pomogne, obično on pravi problem i onda nastaje još veće peripetije od te njegove pomoći i to je onaj tipičan hollywoodski zaplet. On je redak primjer... Uh, ono, predstavljanja sovjetske kompetencije uz, ono, generalnu dobrotu. On je dobar čovjek, mislim, ono, lepo si reko nije, ni utokom... On je jedan od retkih, mislim da su oni biman. Dva, dva, dve osobe na dve suprotne strane koji nisu napravili kompromise koji su, ono, generalno... A, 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 kompetentni su. To znam, čovjek je integritet, u stvari, i mislim da su dobro povuku kompetenciju također, jer, uh, znači, ne se ni jedne specifične scene u kojem mi djelo da je namera pisaca i reditelja bila da ukaže na neku manjkavost njegovog karaktera, dok izvini, naravno ti se ne dosta ima sa glavnim likovima iz ruske ekipe, znači ta ambivalentnost, um, tako da mi djelo kao da su tu priču žele da ispričaju i da je to utisak koji ti uopšteno imaš u liku i ne znam, mislim, drago mi je što, što iako kroz sezon, i sezonu u sezonu postaje mnogo jednostranije ne, a, jednostranije viđenje čitave situacije, jer u početku mi se djelo da su pokušali da prikažu oba ugla jednako u smislu i mi imamo loših stvari u našoj vladi i vi imate loših stvari i mi imamo dobrih ljudi i vi imate i mi moramo da radimo odvratne stvari zbog sistema kakvi god egzistiraju. Um, da je to postalo se više više jednostrano kako je, kako je priča napredila, možda i taj nivom bivalencije ne bi onda dozvolio mislim samo kulminaciju svih događaja jer moraš u jednom trenutku kao da presjećaš da kažeš ok, oni nisu dobri ljudi i samim tim njihova država nije dobro. jer ono pomislio da je Bimanov, znači FBI agent uh, diametralno suportni lik Filip, uh, uh, to je jedan od Amerikanaca, to je Rusa uh, u na mnoge načine jeste, ali u, u, aspektu kompetentan, a pošten, delo mi da je njegov, ono, njegov veza stvari Arkad, jer su bojci uživali on, od, određene pozicije odgovornosti da su morali da donose teške odluke, da do njih su stizali informacije koji su bile potencijalno ono, karaktera koji mogu dovedu veće komplikacije. Znači, način na koji su se nosili sa tim stvarima mi delo je dosta paralelan onako na, na, na dve znacima navoda ili bez znaka navoda zaračene strane. Zanimljivo je što si rekao kako su uh, ujednačenje prikazivali američku i sovjetsku stranu na početku da bi na kraju, pred kraj bilo ono malo jasnije ok, američka strana je ok ista kao i na početku ima ono dobrih i loših ljudi kompetentnih i nekompetentnih a sovjetska strana sve više liči na karikaturu ali treba imati u vidu da je između prve i posljednje sezone prošlo koliko šest sedam godina i pitam se koliko je to svesna namjera da se prikaže ono postepena dezintegracija sovjetskog društva i sovjetskog sistema jer e, ono svi volimo da mislimo da smo mi ono pošteni ljudi od integriteta ali lako je biti pošten čovjek od integriteta kad ti nije ono fizička i materijalna sigurnost ugrožena a stvari se mijenjaju kako se situacija oko tebe dezintegriše. tako da, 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 da pitam se koliko je to koliko je to utjecalo taj taj ono vremenski tok i raspad sovjetskog saveza na na ponašanje pa ima smisla I, i mislim možda čak onda i kroz prizmu toga da dobri ljudi u toj priči onda više se i predstavljaju kao da nisu deo sistema nego van samog sistema ili čak protiv tog sistema koji je u fazi dezintegracije jer su lučili da ono individualnim i mislim to su i ono priče koje se provlače ljudi koji su ono izbjegli Sovjetskog saveza je to da su ljudi morali mislim i generalno varšavski znači zemlje Varšavskog pakta, istočni blok, tipa ono, Češka. I to da su, na, navode ljudi imali paralelne živote. Znači, mislim, kao što i u Srbiji sad ljudi imaju paralelne živote. U smislu, da ih se, svesti su svega što se dešava na sistemskom nivou i tekako i, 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 i količine, ono, korupcije i, i ono, okrutnosti i, i, i bahatosti i onda kao, okej, okay, onda ćemo da živimo naše paralelne živote gdje ono, Pravimo se kao da ništa toga ne postoji, okrenuti smo ljudima s kojima smo, preživljamo kako preživljamo, ali ne gajemo nade da ćemo mi kao deo tog sistema da promenimo taj sistem, nego kao živiš van tog sistema i de facto si u, u sistemu. Um, tako da, možda je to jedan način da prikažeš tu sliku. Um, to je zanimljivo viđenje na stvari paralelni životi. Da li bi rekao da tako nešto postoji u Americi? Pa ne, to koje sad ono sve politicizirano i opšte, znaš, živimo sad toliko, mislim, u Srbiji upitno, znači, da li postoje paralelni život. Mislim, u smislu ti možda kažeš da ti živiš paralelni život, ali koliko to, mislim, po kojoj definiciji to, mislim, koja je definicija toga, ono, ta definicija pije vodu, jer de facto si deo sistema od ono monetarnog, pa sve do toga da si konzumiraš medije i stvari oko sebe koji oblikuju tvoje razmišljenje i samim tim ...de facto si deo tog sistema i... i um, ma u Americi mi deluje da to... ...ipak... ...ima veću... Ima, im, ...mislim, def, postoje definitivno opcija za to... ...mislim za većinu ljudi ovdje... Um, um, ...u smislu da možeš da odlučeš da živiš u nekom manjem mestu... Um, ...da imaš pristojnu platu... ...i da imaš neki, ono, lični prostor... Uh, i da ne ne, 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 ideš na internet, to ne, ne, gledaš socijalne medije, ne pratiš narative koji se pumpaju, um, ali onda on ono on desi inflacija, ono desi. tako da je teško, teško u potpunosti se izolovati, ali mislim da je to moguće ovdje. No. No, mislim da je, da je, paralela paralelnim životima, haha. Uh, u Americi možda to da, ono, Amerikanci su, on već ide od 20. vijeka proveli ono, od, od drugog svjetskog rata nadalje, ono, praveći se da ne znaju šta njihova država radi u, u inostranstvu i, i da je to bio neki vid slepila ili ne slepila nego ne samo da se praviš da ne rade to nego misliš da to rade iz najbolje namere i, i da ono čine dobro po svetu u Koreji i Vijetnamu i Kambodži A? Mm? Ali zar ne vidiš koliko je lako zašto samim sam životom ovde koliko realno opšte diskursa ozbiljnog imaš i postoji ovdje po pitanju toga šta se dešava u Ukrajini mislim postoji opšte prisutna podrška i ne kažem da je to pogrešan pristup ali mislim smo imali ovdje i donekle sam upoznat sa tvojim stavom tako da ovaj ali ali hoću kažem da, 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 ono, kompleksnosti i, i nijanse koje postoje u Americi u, u, njenom najboljem mogućem obliku u smislu slobode govora u, po pitanju spoljne politike meni deluju da se jako brzo oforme oko jednog narativa u kojem postoji jedan ono prozvok u kojeg je diskusija smislena i van toga ljudi ne pričaju o tome. A to je nužno, to je nužno. Znam da je nužno, ali kažete... Znaš, kako ne... mene obtužeš da sam kategoričan i da mnogo delim stvari, mislim, to, to ti pojednostavljaju razmišljanje o stvarima. A nekad ono što... moraš da povučeš crtu, mislim, zato što utiče na ponašanje, mislim. Da, da, da. I ono što je bitno na ličnom nivou, si fleksibilan, da, imaš ne, je, kristalizaciju, ali kad se ono promene činjenice, možeš brzo da promeniš. Uh, grupacije i možeš brzo da promijeniš razmišljanje, problem sa Amerikom je što je ono, velika i troma zemlja i velika i troma birokratija i kad se jednom iskristališe jedno vidjenje stvari, nek je sa srećem onome ko se nalazi na pogrešnoj strani te kristalizacije eh, Vjetnamu, jer se ne, ne, neće brzo promeniti ni lako, ni ni bezbolno. Kao viš, prošlo 20 godina od invazije na Irak, ili mislim možda još nismo dostigli godišće, ali uglavnom koliko su uopšte priča o tome kao ono da je, mislim okej okay, na, na, mislim bili su u filmu, ali da li je bilo koji iz političkog establishmenta ozbiljno pričao na temu toga kako je to bio u principu ratni zločin mislim da ti znači prvo razlog zbog kog je pokrenut rat i postao se netačnim obezio si kako god da je bio njihov, mislim ove vrhovni vođa to je diktator a obes, si ga, osudio si ga na smrt, stavio si svoju vojsku na to tle, totalno si ono destabilizovao to društvo i mislim ono izvuko si mislim pojedinci su izvukli dosta pare iz cijele te priče, ali znaš, mislim stvari poput toga, ono, zanimljivo, hoću kažem mislim, ne pokušam, šta, šta hoću kažem, da mi je zanimljivo koliko pluralizam mišljenja i ideja postoji na unutrašnjem planu u državi, ali što se tiče spolješnje politike, je delom da tu daleko manje postoji. Um, ili bar na nekom praktičnom nivou. U smislu, znaš, mislim koliko ljudi priča o tome da, ne znam, je susjedne države sklopile pakt sa Sovjetskim savezom. da ono, NATO se neće širiti, pa je to prekršeno. Znaš, mislim, gledamo neke stvari koje su se ispostavile da su bile ono, faux pas što se tiče diplomatije. <laughs> to je <laughs> podsjeća na, um. me na onu scenu iz Hamiltona gde priča o tome da li treba da podrže Francusku nakon revolucije. Pa, mislim, kralju je odrubljena glava. Šta sad radimo? Nema više Sovjetskog saveza. Šta sad radimo? Znam, ali... Mm, mislim, ne znam. Znači, mislim, moje, moje neko možda cjenično viđenje da ne možeš da odvojiš interese spoljne politike od najveće ili jedan od najvećih grana ekonomije u ovoj zemlji, a to je, mislim, proizvodnja oružja. I, I opet, znači, mislim, to je ono, ne, ne do bog da Srbija kao društvo je, ima istu geopol, geopolitički utjeci. Mislim da bismo mi bi bili više struko gori po pitanju svega tog bi bilo koja velika država Ovaj, nose s ovom tu odgovornost a inherentno je da u velikim društvenim sistemima će uvijek postojati određen stepen korupcije i određen stepen kontrole medija i spinovanja i mislim ono, Rim je isto uvijek rato mislim znaš ono, teško je uopšte naći istorijski primjer neke ono velike sile koja nije pričala o svojim uh, ono pohodima kao razlozima za moramo da se odbranimo naših neprijatelja, moramo da spasimo naše saveznike, njihov način života ono utiče negativno na naš način, znači oni ugrožavaju naše interese, teško je odvojiti se toga jer ne znam postoji primjer zemlje um, koja bi se možda drugačije ponašala, ali de facto mislim, ako ništa druga, Amerika voli da, ili bar mislim, ono, doživlje društva, da je to jedno društvo koje je reflektivno, koje I, i ne kažem da nije, znači, uopšte ne, ne pokušavam kategorički da podvučem crtu, ali bar imam domenu spoljne politike, idealno ima imam mnogo manje um, ono, preispitivanja određenih mm. poteza. Mm. Vidiš, to, to su zanimljiva razmišljanja naročito što što dolaze od tebe. Ok, sad ću probati da tempiram svoje, svoje vidjenje stvari i, i temperiram. Uh, mislim da nisi u pravu u stepenu samorefleksije koje amerikanci imaju u svojoj spoljnoj politici, ali samo određeni, određeni socioekonomski status i određena demografija Amerike je ono self-hating, self-flagellating American, koji je ono samo prekoran, koji su obično bogati više srednja klasa belci, koji misle da je Amerika đavo ali to je, ono što je zanimljivo je, to je generalista škola mišljenja koja je dovela do vokizma. Da. I, I, oni ljudi koji bi se najviše složili sa tobom sada su oni isti ljudi koji misle da Amerika je džavo u Iraku, Amerika je džavo u Vijetnamu, Amerika je džavo i u Americi prema svima koji nisu stari beli muškarci. Viješ, ali to ono što, što je... Zašto mora da kategorizaciju u aspektu apsolutne negativnosti znaš, to je problem i slaži se tim jer onda i onda zato nema onda mislim naravno, naravno da niko sad ne gleda na Vjetnam kao na nešto što je u što Amerika trebala da se uplete mislim da na... teško ćeš da nađeš nekoga možda postoje ljudi i vjerovatno će ono za par decenija ljudi na taj način gledati na Irak i možda čak i na Afganistan a možda čak i na Libiju ali nije dovoljno vremena prošlo ali uh, slažem se, mislim, znači, i to je problem, znači, ne, nije, nije rješenje imati, ono, apsolutnu, kao što rekao, mislim, samo, samo, samo flagelaciju, um, kao da sad treba mi da, ne znam, ono, nego jednostavno, znači, ono, da se negdje podvuče crta, ne možemo da <laughs> napadamo suverene zemlje koje nemaju <laughs> Znaš, ali teško je ka, neku kao imperija da uopšte, mislim, ne, ne radiš stvari poput toga. I sve imperije u istoriji, mislim, ljudske civilizacije su radile sve te stvari. On, ono čega se plašim je da, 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 da je to uslov da, da budeš imperija i da se ceo sistem održi i da, da, ono, moraš to da radiš. I u trenutku kada uh, ima bilo kako pitanje, legitimnosti toga što radiš, kada dovedeš svoje, svoje postupke u pitanje, tada kreću i unutrašnji problemi i tada kreće raspad. Ono, to je kao mora inercija da te vodi gdje god da te odvede, jer u trenutku kada počneš da se pitaš, ne, čekaj, da li, da, da, li bi trebalo ovo da radimo, u tom trenutku se cela, ce, cela stvar raspada. Znači, treba nam više Dick Cheney, Rumsfeldovi, Samantha Power, -a. Uh, i, i ostalih, mislim ne znam, to je problem, problem što u tom sistemu postoje, mislim grifter je ono, zumirski termin ali znači postoje ljudi koji se okorišćavaju u situacijama i nemaju nikakvih skrupula, niti moralni kompas a mogu sofistički da se uviju u, u velo, mislim ono, opravdanosti i da u cijeloj toj priči e, znaš, oni su veće, mislim u smislu Dovoljno broj takvih ljudi onda može da oblikuje spoljnu politiku, da ide u, u domene toga. Mislim, znaš ono, niko ne priča ni šta se dešava, mislim, u Etiopiji. Znaš, svi pričamo u Ukrajini, ali ne pričamo o svim drugim zemljama u, u svijetu, Jemenu. Mislim, znaš, šta se sve dešava i, ovaj, mislim, to je ono, možda sad ne želim da budem ciničan, ali tužna stvarnost toga, mislim, svijetu u kojem živimo da ne, ne živimo u svijetu prosvjetljenja i, um, i mislim, taj cinizam ono je naš što vučemo iz našeg Googla, um, sa područja sa kojeg živimo ali nekako znaš, da li onda ideja progresa samo po sebi u potpunosti lažna i da li je ovo neminovna istorija koja će nastaviti se ponavlja. Svaki put kada postoji neka unipolarna moć um, ili moć kao takva uh, će imati tendenciju da, da kapacitet za korupciju i tendenciju da pokušava da se širi na uštrp drugih ljudi bez obzira koje su nazovi vrednosti tog društva. Zanimljivo je da si rekao to jer ništa toga što, što se rekao čini mi se ne, ne važi. Naročito ne važi i ove godine možda je važilo pred deseta godina. Rekao si unipolarna, a svet više nije unipolaran, nije serije bar bipolaran. Zato, mislim, razlog zašto priču o ovome zanima me, mislim, o, znači nije neverovatno da će za vreme našeg života Kina biti a, Mislim, ono, postoje mnogo potesnih budućnosti i ko zna kako će da se odigrava i ne vidim kao to neku pretravno verovatnu budućnost, ali de facto u smislu budućnosti koje moguće postoje, znači mogu da vidim u jednoj njih kinu kao, kao nekoga ko preuzima ono, baklju mm -hmm. i zanima me kako bi se oni ponašali u toj situaciji. To, I to preuzima baklju u smislu ono što ja vidim da kao... Da može unilaterno, ali de, ne, de facto, bez, a, security council ignoring doing da, da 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 kao, kao ono što je Amerika rendo 90-ih recimo da. da da znači nije ono rat između Amerike i Kine nego Amerika preuzima ulogu koju Europa imala 90-ih godina kao ono stara zrela sila koja ono pokušaš nešto da radiš ali držiš se po strani visok kvalitet života za svojstveni narod ali ne radiš ništa po uh, Africi i i Aziji i Južnoj Americi dok je Kina tako je to radi da i mislim da se u stvari većina ljudi u Americi pomirila sa tim ishodom i oni iščekuju taj ishod. Mislim, oni oni čekaju da, da Kina to preuzme. Ono što je problem je što dosta ljudi u američkom establishmentu se plaši da Kina nije u stanju to da uradi, naročito ne po čijem, jer je on on je grifter, generalno on je taj koji je iskoristio odličan ekonomski talas koji su njegovi prethodnici napravili u Kini i ti kad gledaš za njegovog vakta Kina, Kina u stvari nije ekonomski toliko napredovala i imao je dosta jalovih inicijativa, Belt and Road, ono, pre tri godine sve je bilo Belt and Road, Belt and Road, to se raspalo, a u stvari je samo preuzeo sve više moći za sebe. Tako da kad bi on bio kompetentniji i kada bi Kina nastavila onim putem kojim je išla ono pre 10, 15, 20 godina, Deng Xiaoping i, i oni nakon njega, Uh, mislim da bi ono, ljudi u Americi bili bili. lakše bi sve to prihvatili problem je šta ako ti prestupiš uh, zadatak nekome ko nije dorasao zadatku to, to je problem uh, špekuliš to je jedna stvar druga stvar je što uh, sve to zavisi od toga da ne postoji tehnološki napredak da ne postoji stagnacija a mislim da smo sad baš u periodu kada više nema stagnacije definitivno na gomili različitih frontova, mm. tako da je ono, ili je nebo granica ili ćemo se samo uništiti u sljedećih 10-15 godina, vidjet ćemo.